strani. 6 desetinki prednosti u odnosu na Marcela Kiršera. Čudesna Ivica Kostelić, mogu slobodno reći, što su bolovi veći i što liječnici nalaze sve teže i teže dijagnoze za njegovo koljeno, on je sve bolji i bolji. Oštećena je dosta staza, naravno u ovom dijelu sada. Pola prednosti je nestalo, Kostelić zna skijati na ovom mekanom snijegu, tu trebate imati poseban osjećaj za pritisak i na skiju, naravno i na rubnike. Vidimo sada drugi prolaz. Ivica Kostelić, 43 stotinke, još je malo digao tu svoju prednost između prolaza, odličan u ovom dijelu staze, vertikale su uvijek bile njegova sjajna prednost i Kostelić ima priliku skinuti s vodeće pozicije Marcela Kiršera, definitivno osigurati još jedno postolje u Kranjskoj Gori. Kostelić u cilju, prvi, 19 stotinki prednosti, tu je još jedno postolje. Pobjednik Kranjske Gore 2003. Drugo mjesto 2008. Treće 2001. I evo ga još jednom na postolju. Nastavlja se taj lijepi niz. Wengen treći, Kitzbühel treći. Pa bilo bi lijepo neka u Kranjskoj Gori bude makar drugi ako ne može prvi, jer je zaostatak, objektivno moramo to reći, iza Aleksisa Panturoa jako veliki. Bravo majstore! Pogledajte. To je ono o čemu sam govorio, taj pritisak, taj osjećaj na ovom mekanom proljetnom snijegu, još ovako mokrom, i Janica je sretna i zadovoljna jer zna da je to strašno veliki rezultat u ovakvoj situaciji s takvom dijagnozom i u trenutku kada nad vama visi možda još jedna operacija, on odskija ovakvu utrku u Kranjskoj Gori. Andre Mirer je na redu. Samo 6 stotinki bolje vrijeme od Ivice Kostelića u prvom nastupu. Slavodobitnik 51. Vitranca prošle godine. Pobjedom u Leviju otvorio je sezonu. Drugo postolje napravio je tamo na Sljemenu. Zaostaje 28 stotinki Andre Mirer. Borit će se još tu i za postolje kako stvari stoje sada, jer ovo nije bilo dobro do ovog drugog prolaza za Andre Mirera. 5 desetinki sada za ostatka, to znači tek negdje tamo četvrto i peto mjesto ako se nešto dramatično ne promijeni u vožnji Šveđanina u ovom donjem dijelu. Kostelić definitivno ostaje na vodećoj poziciji, to nije dvojbeno bilo već nakon ovog drugog prolaza, a Andre Mirer definitivno bez postolja danas ovdje šesti, ali zato postolje ima Marcel Kiršer, s njega je za sada, još je tu za sada na njemu i Mario Mata, vidjet ćemo hoće li ostati ili neće, odgovorit će nam Aleksis Panturo za nekoliko trenutaka. Kad vidimo kako je skijao ovdje Mirer, koji je bio sjajan u Kranjskoj Gori prije godinu dana, koji je dobar cijelu ovu sezonu, tek onda shvaćamo kako je fantastično odskijao Ivica Kostelić, koji tu prima čestitke Janice tamo u pozadini. Vidite našeg glasogovornika Nenada Erora. Drugo mjesto, najmanje osigurano ovdje u Kranjskoj Gori. To će biti 58. postolje u karijeri Ivice Kostelića. Nadajmo se možda i 26. pobjeda. Zašto ne? Pa nije ni taj Panturo svemoćan, bez obzira na sekundu i 51 stotinku prednosti iz prve vožnje. Prvu pobjedu u karijeri je napravio u Moskvi u paralel slalomu prošle sezone. Ove je dodao u tri različite discipline. Najprije slalom u Val d'Izeru, pa super kombinacija u Wengenu, pa onda veleslalom u Garmisch-Partenkirchenu. Da vidimo sada prvi prolaz Panturo. Naravno da je ta prednost velika. 10 stotinki je samo izgubio u tom gornjem dijelu. Mora se reći da ide odlično, vrlo precizno, je oprezan tamo gdje to treba biti kod dolaska na ovu prelomnicu ovdje i Panturo za sada još uvijek ide fantastično, maestralno, mogu to slobodno reći, i ako ovako uspije izdržati do kraja može otići do pobjede, ali neće, Ivica Kostelić je pobjednik Kranjske Gore. Kakav rasplet utrke! Nevjerojatno, izgledalo je da je sve ono najteže iza njega, da Aleksis Panturo može otići do postolja, ali se sreća nasmiješila ovom velikom patniku, ali fantastičnom sportašu Ivici Kosteliću, i evo ga još jednom pobjednik Kranjske Gore.
Čudesno, nevjerojatno, pogledajmo još jedan put. Tu je sve bilo u redu, tu su počeli problemi. Malo mu je pobjegla ova desna skija, nije uspio do kraja iskontrolirati nakon toga i nagazio je plava vrata, morao odustati. Alexis Pinturault, nisam želio to, naravno kad sam rekao da nije ni on svemoguć gore na početku jer smo sportaši iznad svega, ali evo, ponekad morate imati sreće u životu. Ivici se sada to ovdje dogodilo i ukazala se i evo ga još jednom najbolji u ovoj disciplini. Nakon 2 treća mjesta, pobjednik Kranjske Gore Ivica Kostelić i osmijeh od Potkorena do Zagreba ili do cijele Hrvatske. Najbolji dakle uz tu Marcela Hirschera i Marija Mata koji su ostali na pobjedničkom postolju. Čudesan dan, mora se to priznati. Ivica Kostelić je uspio, dakle, iz trećeg mjesta, iz treće pozicije, sa sekundom i 51 stotinkom zaostatka doći do još jedne pobjede u svojoj karijeri. 15. slalomska pobjeda, 58. postolje u karijeri i Kostelić će sa ovih bodova sada napraviti dramatičan skok i u ovoj disciplini, naravno, ali će napraviti ozbiljan skok i ukupno poretku svjetskog kupa. Da vidimo sada, gledajući samo slalom, Hirscher drugo mjesto, 80 bodova, to znači 880. Felix Neureuter je ispao na 616, on ostaje dakle tu na toj poziciji. Andre Mirer ima nešto bodova danas, treći 482 boda Mirera, četvrto mjesto Ivice Kostelića 475, 405 bodova je iza Marcela Hirschera. U ukupnom poretku svjetskog kupa Kostelić je sada na samo 8 bodova zaostatka za četvrtoplasiranim Felixom Neureuterom, a to je 82 boda za Tedom Ligetijem koji je treći u ukupnom poretku svjetskog kupa i to je prekrasno saznanje, to je sjajan poticaj da pregrmi sve ove poteškoće koje su ga pogodile sa tim koljenom ove sezone, da se nadamo dijagnoza da će biti prava i dobra večeras u Bad Ragacu, da neće biti potrebe za operacijom i da ćemo u njegovom skijanju uživati kao što u ovim trenucima uživa Ante Kostelić i kompletna sportska Hrvatska. Bravo Ivica, fantastična je ta njegova vožnja bila ovdje. Vridi, dakle, još jedan put se posjetiti svih tih detalja. Yeah, it's a wonderful feeling because it's not easy to stay at top level in any sport nowadays, and slalom is a very tough discipline. The competition is very dense. Prekrasan je osjećaj, nije uvijek jednostavno biti na visokoj razini. Slalom je teška disciplina, jako sam sretan. It's been a season of ups and downs for you. How much relief do you get out of this victory now towards the end? Yeah, I am very relieved because imali ste dosta uspona i padova tijekom ove sezone. Koliko ste objektivno vjerovali u ovu pobjedu? Kaže, ja sam apsolutno vjerovao. I knew, of course, that Alexis had to make a big mistake, but I never stopped hoping, so I was really nikad se nisam prestao nadati, Alexis je napravio naravno veliku pogrešku. I was focused on that. Well, great job, thank you. Bio sam fokusiran na svoju vožnju i isplatilo se. Evo, zahvala Ane Jelušić, hvala i s naše strane. Lijepo je vidjeti sada ovaj poredak ovdje. Kostelić, dakle, na 405 bodova zaostatka za Hirscherom, ali s obzirom na sve te probleme s koljenom koje su počele tamo od Val d'Isera, Kostelić je napravio nevjerojatne stvari ove sezone i uspio je doći ovdje u Kranjskoj Gori do još jednog slavlja. S 33 godine sada bi trebalo malo pročačkati po papirima i po zanimljivostima, možda i najstariji pobjednik u Kranjskoj Gori uopće, ali ostavit ćemo to za neke druge i važnije analize. Hvala Ivici Kosteliću još jedan put, naravno da ćemo imati i proglašenje, ovdje čekat ćemo i taj trenutak, čekat ćemo tu priliku da vidimo, dakle, njega tamo sretnog i zadovoljnog na pobjedničkom postolju, a imat ćemo naravno i posebni intervju za našu emisiju Olimpiju i za naše informativne emisije. Vratimo se još jedan put u ukupnom poretku ovdje, malo sam propustio te neke bitne detalje, dakle Hirscher 1375